Pozdrav svima, ispred nas je Nokia 3, jedan iznimno zanimljivi pametni telefon, jako primamljive cijene, a još primamljivih specifikacija. Idemo vidjeti kakav je sam uređaj i što se nalazi u kutiji. Sa strane ćemo malo odložiti našu kutiju. Odmah, kao što je već to zapravo standard kod Nokia pametnih telefona i paketa, nalazi se Nokia 3 pametni telefon. Njega ćemo izvaditi i staviti sa strane, iako zaista lijepo izgleda i ne bi se baš htjeli tako brzo odvajati od njega, ali krenimo dalje. Naravno, tu se nalazi jamstveni list, iglica za otvaranje utvora za SIM karticu, naravno kao i uvijek veliki broj uputa na različitim jezicima, kabel, naravno adapter i slušalice, jedno lijepo kompaktno pakiranje koje ćete moći zadržati neko vrijeme za držanje svih ovih dijelova. Ovdje se nalazi zaista jedan lijep pametni telefon 5,2 inča sa HD zaslonom. Ima trenutno izrazito popularan 18:9 omjer, što ga zaista čini izrazito kompaktnim i lijepim za korištenje, odnosno za gledanje svih omiljenih filmova, serija ili jednostavno gledanje omiljenih sadržaja na društvenim mrežama. Stražnja 13 megapikselna kamera dolazi sa autofokusom i LED bljeskalicom, a prednja 8 megapikselna kamera je širokokutna, što znači da će selfie imati, odnosno grupni selfie biti još bolji i imati apsolutno sve što želimo na svojoj fotografiji. Prostor, znači unutarnje memorije, može se proširiti sa 128 GB pomoću microSD kartice. Unutra se nalazi uz Android One, koji daje zaista izvrsno korisničko iskustvo i besplatni neograničeni prostor za pohranu fotografije, što je u današnje vrijeme izrazito važno. Nalazi se octa-core MediaTek procesor i zapravo sam uređaj radi poprilično glatko, fluidno zapravo iskustvo i vjerujemo da će veliki broj korisnika pronaći svoj novi mobitel upravo u Nokia 3. Evo ga, potražite Nokia 3 u Mobis HR ponudi i odaberite svoj novi pametni telefon već danas.